prvoj godini smo gradili kontejnerska naselja koje smo u 8. mjesecu ove godine sve srušili i stanovnike smo iselili, dali u privatne smještaje ili u domove. Prvu godinu smo nešto rušili, nešto i ono što nismo trebali smo rušili, novce smo trošili, a nismo gradili kuće. Znači, dvije godine smo u stvari prošle puno, no, počeli smo graditi stambene zgrade. Hvala Bogu, na području grada Gline 4 stambene zgrade su gotove, sa 52 stana i 74 kuće u Banovi Dvori, naselje. Još imamo ljude u kontejnerima, još imamo ljude koji čekaju obnovu. Žalosno je to da mi u 21. stoljeću nismo za 3 godine mogli obnoviti kuće. Ali evo, ipak neki pomak na području grada Gline. Kada je došao ministar Bačić, krenula je izgradnja i privatnih objekata i privatnih kuća i mislim, ne znam, za 5 godina valjda će svi doći u svoje domove. Informacije koje ja imam sa terena, znači ja sam bila prisutna kod otvorenja tih zgrada. Ključevi su tad podijeljeni 12 obitelji, 12 korisnika. Iz Ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje su ostali dalje dijeliti ključeve. Sad koliko je podijeljeno ja ne znam. Uglavnom u prve dvije zgrade vidim navečer svjetlo. Zovu me korisnici koji se polako sele, ali u ove dvije zgrade druge, ne znam, da li su podijeljeni ključevi, vidim da je mrak. Nisi potresa na području Sisačko-moslavačke županije koji nisu podnijeli zahtjev za obnovu, rok je 31.12.2023. Znači još imamo 3 dana. Radni dan je danas i sutra. Molim vas, i oni koji nemaju vlasništvo riješeno, nek donesu račune da su živjeli na tom mjestu i nek podnesu pod hitno zahtjev. Poslije 31.12. više nema podnošenja zahtjeva za obnovu.